U Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru završeno je saslušanje svedoka u istrazi protiv osumnjičenih za ubistvo dvogodišnje Danke Ilić. Mogu li novi svedoci da pomognu u rešavanju ove misterije? Koliko često osumnjičeni menjaju iskaz pred tužilaštvom i kako se to tumači u sudskoj praksi? O tome razgovaramo sa profesorom, doktorom Gordanom Božilović-Petrović, koja je advokat. Dobar dan. Dobar dan. Nekako nadali smo se od novih svedoka nekim novim činjenicama, ali kad pogledamo, ništa se nije desilo. Bio je neki čovek koji je kao džokirao, kaže, video sam auto. I to je to. I to je to. Pa da li, na primjer, takav iskaz se mešta one koji su nedvosmisleno vozili auto, a mislim da je to valjda nedvosmisleno utvrđeno, na to mesto? I da li je to neki dokaz? Pa vidite kako u krivičnom postupku, pogotovo kad govorimo o ovako ozbiljnim, teškim krivičnim delima, svaki dokaz može biti važan. Možda ne posmatrano pojedinačno sam za sebe, ali u sklopu sa ostalim dokazima on čini upravo jednu celinu na osnovu koga će sud u toku glavnog pretresa utvrditi činjenice, pravnu kvalifikaciju i naravno da li će lice osloboditi od krivičnog dela ili će ga osuditi. Što znači da jeste činjenica da su svedoci veoma važni kao dokaz. Znači, naročito ako govorimo o neposrednim svedocima, u smislu očevidaca, koji su videli neki događaj, jer oni mogu onda precizno da se izjasne o svim podacima, o vremenu, o mestu, o načinu, znači sve ono što je neophodno. Međutim, često se dešava, naravno, da mnoga krivična dela, pogotovo ubistva, teška ubistva, se vrše bez prisustva svedoka. I onda se mora na osnovu drugih dokaza doći do utvrđivanja činjeničnog stanja. Ti razni dokazi mogu biti razni pismeni dokazi, mogu biti otisci prstiju, može biti DNK analiza, može biti uviđaj, izlazak na licu mesta, kao što je sad ovdje predloženo da se ponovi, rekonstrukcija na licu mesta. Znači, u krivičnom postupku je predviđen jedan ceo niz, jedan veliki broj dokaza koji u stvari omogućavaju sudu da bi utvrdio pravo činjenično stanje, šta se je desilo i da li je to lice izvršilo krivično delo. E, sad vi kažete u slučajevima ubistva, ako nema svedoka, ima drugih dokaza. Ali koliko ima slučajeva ubistva sa potvrđenom optužnicom, a da nije nađeno telo? Vidite nešto što kažu, s jedne strane nema savršenog ubistva. Obično uvek ostane nešto kao trag na osnovu koga se onda prikupljaju i drugi dokazi. To što nema tela, mislim što nema, što je nažalost sada i najstrašnija stvar, što nema devojčice, ne znači da nema dela uopšte. To nije jedini dokaz, nego će se retko vi imate u praksi činjenicu da imate okrivljenog, da imate oruđe kojim je izvršio krivično delo, recimo, i da imate oštećenog. To je, mislim, ono najobičnije ubistvo koje bi bilo idealno. A koliko ima bez tela? Ali ima, kako da ne. Znate kako, ima krivičnih dela gde se unište tela na razne načine, ne mislim sad o ovom konkretno, pošto ne znamo šta je sa devojčicom, ali u drugim slučajevima imate gde se uništi telo jednostavno, pa znate, baš u ovim delima o kojima govorimo iz organizovanog kriminala, različiti načini su da se uništi telo, da nestane, prosto da ga nema. Ali onda se upravo na osnovu tih dokaza koji su ostali, koji se grade, dolazi do suštine. Pa onda imate ove svedoke. Pa dobro, ali tamo ste imali, izvinite, i DNK, imate i Skype aplikaciju, prepiske, slike i tako dalje. Pa čekajte, ovdje imamo jednog koji je priznao, jednog koji se brani ćutanjem, ako sam dobro razumio. Pa je posle se izjasnio da nema nikakve veze sa delom. On je promenio iskaz, prvo rekao da je branio se i ćutanjem, onda je rekao da nema nikakve veze. Niti je ikad upoznao, niti zna. I kako će tužilac koji kaže podići ću optužnicu u roku, da podigne optužnicu? Šta ako ovaj povuče na suđenje, ovaj što je priznao, kaže... Znate kako, priznanje izvršenja ovakvog teškog krivičnog dela jeste jedna činjenica koja je nepobitna. Nijednog momenta do sada to priznanje nije opovrgnuto. Lice koje priznaje krivično delo može ga priznati samo da kaže izvršio sam krivično delo i da ne može tačno da objasni detalje. U ovom slučaju imamo lice koje je detaljno objasnio svaki moment i svaku radnju koja je preduzeta u smislu u odnosu na ovu devojčicu. Znači, a pri tome stoji činjenica za teško ubistvo da je predviđena kazna doživotnog zatvora. Po mom mišljenju, teško da bi neko pri zdravoj pameti, a oni su izveštačeni, on je izveštačen da nije neuročunljiv, mogao da prizna ovako teško krivično delo i da pri tome zna da će dobiti jednu takvu ogromnu kaznu. Stanite, ali ako je rekao telo je tamo i tamo, a telo nije tamo gde je on rekao, to znači slagao je. Ne, vidite kako... Ako je slagao to, možda laže i ovo da bi nekoga čuvao, štitio. Vidite, u krivičnom postupku okrivljenom je data mogućnost, pošto on se nalazi u takvoj specifičnoj situaciji, da se brani na način koji njemu najviše odgovara. To njemu sud kaže. Možete se braniti da iznesete odbranu, možete da ne iznesete, da se branite ćutanjem, možete izneti delimično odbranu u nekom delu koji želite. Možete odgovarati na pitanje i ne morate. Znači, činjenica da neko lice, recimo, neće da se brani, hoće da se brani ćutanjem, ne može se uzeti kao njegova otežavajuća okolnost. Jednostavno, okrivljenom je to zakonom dato da izabere. Prema tome, okrivljeni može u toku krivičnog postupka, recimo, priznati, evo kao što je ovdje sad u istrazi, može posle ili na glavnom pretresu reći da to nije tačno. To je njegovo, znači, zakonsko pravo. A pošto u ovakvim predmetima sude veća, profesionalni sudija koji imaju veliko iskustvo i koji upravo samo to i rade, da kažem, u višem sudu, onda će oni dosta dobro znati da procene da li je neko laže, iz kog razloga laže. Jer znate kako, ako neko opisuje svaki detalj događaja i ako je zaista tako, ako je takav teren, ako je to neko vreme, ako je sve to detaljno opisano, postavlja se pitanje kako to sve zna. Drugo je kad neko može u saobraćajci pa neće, vozi jedno lice pa se desi saobraćajka pa pređe ovo drugo lice pa kaže ako ovaj nema dozvolu ili slično. Ali znate kako, priznati ovako jedno ozbiljno krivično delo sa takvim detaljima, to je nešto što je stvarno veoma delikatno. E sad, ako on, kao što vi kažete, na glavnom pretresu kaže nije tačno to sve, prisiljen sam bio vam tamo, prvo, on je bio u prisustvu advokata. Znači nije nikakva napravljena povreda zakona, znači da nije bio tu advokat, to bi onda mogli da pričamo. On je dao iskaz u prisustvu advokata. Tužiocu. Da, u prisustvu advokat je bio sa njim kad je dao iskaz u istrazi tužiocu, tužilačka istraga. Znači, advokat je bio pored njega koji naravno bi reagovao na bilo kakav pritisak i slično, ne bi dozvolio da potpiše zapisnik, jer lice kad da zapisnik u istražnom postupku potpiše okrivljen, znači ne bi potpisao ili bi imao primedbe na zapisnik i to bi sigurno advokat rekao, to nema dileme. E sada, mi ne znamo šta on hoće ponovno da se sasluša, šta bi on rekao, to mi sada ne znamo. Možemo samo da pretpostavimo, s jedne strane da bi možda detaljno objasnio događaj, a opet s druge strane možemo da pretpostavimo da bi se upravo branio na drugi način, što je, kažem, opet njegovo pravo i naravno da će ga sud i tužilac pitati, pa dobro, dali ste ovakvu odbranu, zašto sada menjate? Mora ga suočiti sa njegovim izmenama iskaza i pitat ga da detaljno objasni zašto menja iskaz. Aha, znači ovako, izjava iskaz policiji nije dokaz na sudu, na tužilaštvu, pred tužilaštvom jeste. Vidite, predkrivični postupak se vodi pred policijom. To je ona prva radnja koja se preduzima u vezi toka krivičnog postupka. Kada, recimo, policija privede ili ako nije, ne mora biti pritvor. I on sad kaže policiji, jeste, ja sam ubica. Onda oni kažu, eto, mora da ponoviš tužiocu. Naravno, znači to je taj, i tu on mora imati branioca. Već jer su to krivična dela gde je obavezna odbrana. Imate neka laka dela gde nije obavezna odbrana, ali ovdje je obavezna. Mora biti advokat. Ako nema on svog advokata, moramo se postaviti advokat po službenoj dužnosti. Znači, postavit će mu se odgovarajući advokat sa spiska advokata iz tog grada gde je, naravno. E sada, i to je jedna faza. Posle toga dolazi faza istrage. Istragu vodi kod nas javni tužilac. I to je već, znači, organ, već krećemo u, da kažem, sudski. Ovo je predsudski, predistražni, sad krećemo već u sudski postupak. Znači, ono je prvo osnovi sumnje, ovdje sada ima osnovana sumnja. Da, stepene te sumnje. E sada, naravno, tužilaštvo je osnovna suština rada u istrazi jeste da se prikupi sve više dokaza da bi se mogla podići optužnica. Odnosno, ako nema dokaza, ne mislim na ovaj slučaj nego generalno, onda se neće podići optužnica. E sada, ako ima dovoljno dokaza, tužilac će napisati optužnicu. Mi možda nismo ni upoznati sa nekim dokazima koje posjeduje tužilaštvo, jer ono nije obavezno u ovoj fazi da saopštava javnosti, ali mora sve dokaze da predloži u optužnici, kao što će kasnije branilac predložiti svoje dokaze koje smatra da su bitni i koji će biti izvedeni pred sudom. Dakle, ovako, ako sam razumeo, ako je on tužilac priznao delo, a na sudu kaže ne priznajem delo, tada sud ceni kada je on govorio stvarno istinu. Da, onda će ga sud detaljno ispitati i predočit će mu, to se zove, predočit će mu njegov iskaz koji je dao, recimo, kod tužioca. Pa će reći, molim vas, svi su tužilaštvu detaljno pisali vreme, mesto, način, sve što se desilo, vi ste to pisali. Sada kažete da to nije tačno. Zašto? On će reći, pa evo, recimo, bio je pritisak na mene. Pa daće neko glupi obrazloženje ili pametno. Znate kako, dosta je teško, ali čim će sud... Dobro, je li bio vaš branilac? Jeste. Prisutan je bio. Znači, je li bio tužilac? Jeste. Pa kako vas je neko onda mogao na to naterati? Znate, i onda će on da kaže neko su tako što su mi platili, tako što su teo, mislim, nije bitno što će reći, ali u suštini i moguće jedno lice da na glavnom pretresu, pošto glavni pretres se ne završi u jednom danu, on traje više dana, on može na jednom priznati, a na drugom da kaže nije to tačno. I uvek će onda sud da mu predoči iskaz i da mu kaže zašto je promenio. Molim vas, imamo samo još 2 minuta. Da li možete da mi prokomentarišete ovo što je ovaj teroristički napad ovoga Žujovića Miloša Salahuddina? Pa znate šta, ovo je stvarno jedno ozbiljno krivično delo. Terorizam uopšte je jedno najteže krivično delo koje je predviđeno i našim stranim krivičnim zakonika. Koje su sve, mi znamo neke stvari, da kažem, ne znamo još sve detaljno, ali zaista terorizam, krivično delo je upravo tako koje štiti državni poredak, koje štiti, znači, jednu državu i stranu državu, jer su ambasade, konzulati, predstavnici strane države. Ali on je bio pod uslovračanom monitoringom i... Pa on je bio praćen, ali eto, desilo se što se desilo. Znate, uvek kad imate i najstrožije mere i sve što se preduzme, uvek se može nešto desiti što kažu što je neočekivano. Sad to je više, što kažu, možda pitanje za nekoga od policije ili od inspektora. Ali što se tiče samog postupka i što se tiče samog akta, to je jedan ozbiljan akt kojim se zaista narušava, uzbuđuje javno, što su elementi terorizma i izaziva jedne vrlo neprijatnost i uperen je upravo prema državi, bilo da je naša država ili strana. I zbog toga je krivični zakonik i predvideo za ovo krivično delo veoma ozbiljne kazne u najtežem obliku kada je došlo do smrtne posljedice umišljajno, predvideo je i kaznu doživotnog zatvora kao najtežu kaznu koja je predviđena u našem krivičnom zakoniku. Dobro, hvala vam. Hvala vam na ovim odgovorima.